Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želimo jednome Dušanu Saviću i Marku Nasta Soviću iz Sombora. Evo ponavljamo. Dušanu Saviću i Marku Nastasoviću iz Sombora. Evo ga, dragi moji slavljenici, Dušan i Marko Nastasović, uživajte u rođendanskim danima, da vas radost i sreća prati i da vam se naravno dobrim vrati. U ime prijatelja svog Slavena i svih drugih prijatelja i cijele redakcije vam želim sve najbolje za vaše rođendane. A sada iz naše redakcije jedna prigodna rođendanska rečenica. Tvoj je rođendan, najljepši dan, lica se rumena smiješe, mjesec sa zvijezdama pleše. Čitav svijet u veselju, šapuće srcu, zaželi želju. Eto ga, dragi moji slavljenici, ovo je zbilja kreativno i da vas radost sreća prati, da vam se dobrim vrati. Sve što imate, zadržite, a što nemate, ostvarite. Kad je lijepo, uživajte, a loše, zanemarite. Evo ga. I lijepo proslavite rođendane, neka bude veselo, zabavno, edukativno i kreativno. Uživajte, lijepe vam pozdrave šaljemo iz Hrvatske u vaš zavičaj i to Zeleno srce Hrvatske, Gorski kotar i to je to. Uživajte i sretno. Ćao.